Srećko je prva raža kamenica koja je uzgojena pod ljudskom skrbi u Hrvatskoj. Nakon godinu i pol dana života u pulskom akvariju, spreman je za život u morskim dubinama. Što se Srećka tiče, naše prve raže kamenice, sam početak je bio dosta težak. Trebali smo uspostaviti razni niz različite hrane. Isto tako, znači cijeli taj jedan uzgoj koji je pokrenut kako fitoplanktona, tako i zooplanktona, a kasnije i tih malih račića kojima se on hrani. Njemu smo davali dosta žive hrane, dobivao je ribu, račiće, sve ono što inače on nalazi u prirodi, u svojim prirodnim uvjetima. Imao je sve uvjete kako i u prirodi, tako i tu kod nas, kako bi ovo puštanje za njega bilo što lakše. Srećko, kad se izvalio, težio je svega nekoliko grama, sad nakon godinu i pol dana on ima više od 350 grama, raspon krila mu je 43 cm, tako da on je već spreman za odlazak. Jučer smo Srećka izmjerili, izvagali i tagirali, stavili smo mu jednu malu oznaku na koju ćemo... koja će nam ukazati ukoliko se ta raža ulovi da je ribari vrate nazad, to jest molimo ih da nam jave da gdje su ga pronašli, lokaciju i da ga vrate nazad u more. Hrskavičnjače u koje se između ostalih ubrajaju i raže se su ugroženija skupina. Stoga je ova priča o Srećku vrlo važna kako bi se povećala svijest o smanjenju njihove populacije. Ovo je zapravo samo jedan početak onoga što želimo ukazati. Znači, to je cijeli niz naših konzervacijskih akcija koje mi ovdje provodimo. U ovom slučaju to su hrskavične ribe, tu spadaju i morski psi i raže. Stvar je u tome da se oni, treba im dugo vremena da sazriju, a isto tako imaju mali broj potomaka. Stvar nam je, cilj nam je ukazati na možda na ribarenje, ali ne samo na ribarenje, koliko na te ribolovne alate, kao što je recimo i slučajni ulov gdje oni završe u mreži i stradaju, a isto tako i ti neselektivni ribarski alati koji oštećuju ovakvu vrstu ulova. Nakon svih priprema, vrijeme je za polazak iz pulskog akvarija. Srećka vraćamo nazad u prirodu i približavamo se lokaciji gdje ćemo ga pustiti. Dakle, puštamo ga iza otoka Veliki Frašker na dubinu od otprilike 20 do 25 metara, a dole dno je pjeskovito, što je tipičan supstrat gdje možemo pronaći raže kamenice, ali tamo smo sigurni da se ne obavlja neki izričiti ribolov, tako da ga vraćamo na relativno sigurnu lokaciju. Ukoliko ga neko bude ulovio, on ima oznaku sa našim podacima, tako da ukoliko neko dođe u kontakt sa Srećkom, nas može kontaktirati da vidimo što se u stvari dogodilo. Dakle, kako se dalje kreće život i biologija te raže. Približavamo se lokaciji gdje će Srećko uskoro zaplivati u svoj novi dom. Puštanje otežava nemirno more koje Mateji, koja se o Srećku najviše skrbila u akvariju, daje još vremena da se od njega oprosti. Ovo je pozdrav našem Srećku, ali vidjet ćemo ga mi još i dalje. Imamo još uvijek dosta malih ražica u kojima se brinemo, ali isto tako imamo i chat bot virtualnog Srećka koji će vas uvijek pozdraviti i uvijek vam reći neke nove novosti o Srećkićima i o akvarijumu. Pozdrav, čao Srećko! Polako, ja ću ti ga držati.
otišao je Srećko u svoj prirodni dom. Kako bi ga posljednji put usmjerio, pobrinuo se Antonio. Pa Srećko u početku nije bio najživlji, ali kako se malo adaptirao, se je brže počeo plivati. I čim je uočio dno, zaputio se vrlo naglo prema dole i dosta je zadovoljno i sretno plivao. A pustili smo ga na kamenitom dnu, iako je njegovo prirodno stanište na pjeskovitom, ali jako blizu tog kamenja je jedna velika ravnica sa pjeskom i muljem, tako da tamo će biti dobro prirodno stanište i tamo će, nadajmo se, naći partnericu i razmnožiti se uskoro i repopulirati područje sa ražom polatom. Iako je Srećko njihova prva, međutim nije posljednja raža koja se izvalila u akvarijumu Pula. Za sad imamo od novih raža kamenica, imamo dvije koje su se izvalile u 12. mjesecu. One za sad jako dobro napreduju, još uvijek su u karanteni, spremamo ih gore za izložbu, a nakon toga razmatrat ćemo isto tako i opcije, vjerovatno da ih vratimo nazad u prirodu. Osim malih raža, Srećko u akvariju ostaje i u virtualnom obliku koji je nastao u suradnji s Infobipom. Osim sjećanja na Srećka, davati će korisne informacije o ražama, ali i o pulskom akvariju i cijelom njihovom timu.